Zagreb, Zadar, Senj i Šibenik spremni su dočekati 150 sudionika Pink Winga, karavane luksuznih vozila. Sudionici su poslovni ljudi, vlasnici kompanija, sportaši i menadžeri, a svrha ovog događaja je turistička promidžba gradova te hrvatskih prirodnih ljepota. Sve je spremno za Pink Wing, jedinstveni gastroturistički projekt koji okuplja automobilske entuzijaste koji će u 3 dana u svojim luksuznim vozilima obići Hrvatsku kako bi vidjeli prirodne ljepote, ali i upoznali turističku ponudu. Sudionici ovog događaja to su visoko pozicionirani poslovni ljudi, vlasnici kompanija, menadžeri koji na jedan vrlo inovativni i aktivni tip odmora sudjeluju u ovom projektu, a sve u svrhu promidžbe gradova, hrvatskih ljepota, nacionalnih parkova. Ova cijela priča je lifestyle priča i nikako nije utrka, za razliku od sličnih događanja. U Pink Wingu sudjelovat će oko 150 ljudi u 65 vozila, a start karavane je grad Zagreb. Ovo je velika stvar. Ljudi koji su u životu nešto napravili mogu se priuštiti malo rekreacije i relaksacije, imaju svoj hobi i taj hobi promiče naše gradove, promiče našu zemlju. Hvala Bogu da pokažemo ono što najljepše imamo. U 3 dana od 17. do 19. lipnja karavana luksuznih vozila zaustavit će se u Senju, Zadru i Šibeniku. Gradovi domaćini ovog jedinstvenog događaja iznimno su zadovoljni projektom. Ovaj projekt turističko-gastronomski je povezao Zagreb, povezao je Zadar, Senj, povezao je Šibenik. Dakle, nudi jedan novi oblik, kako bih rekao, upoznavanja naše zemlje. Zamislili smo cijeli ovaj boravak u Senju na način da vas upoznamo ukratko u vrijeme ovog boravka u Senju sa našim, znači prije svega kulturnim znamenitostima, tvrđavom Nehaj i svim ostalim kulturnim spomenicima. Grad Šibenik postao nešto novo u turizmu i zato se nadam da ćete uživati u tom boravku, na druženju i u parku i na našim tvrđavama. Osim poznavanja ljepota Hrvatske i stjecanja potencijalnih poslovnih partnera, projekt Pink Wing ima i humanitarni karakter. Donacije sudionika karavane namijenjena su liječenju djevojke iz Šibenika te obitelji nesretno poginulog hrvatskog vozača uličnih utrka.